29. olimpijske igre, posljednje održane olimpijske igre do sada, bile su u Pekingu. To su bile najbolje, najspektakularnije, najskuplje olimpijske igre do tada. Što nije iznenađenje, jer vrlo često kažemo za zadnje održane igre da su najbolje, najspektakularnije i tako dalje. Ali je sasvim sigurno da će po pitanju spektakularnosti, količini novaca uloženih u organizaciju tih igara, pekinške igre biti teško nadmašiti. London ih sasvim sigurno neće nadmašiti. Olimpijske igre u Pekingu koštale su negdje 34 milijarde dolara. U tom trenutku toliko je iznosio hrvatski vanjski dug. Veliki problem Pekinga je zagađenost zraka. Velika količina smoga. Procjenjivalo se ili očekivalo se da će to sportašima raditi velike probleme na nastupima, na sportskim borilištima, pogotovo onima koji su nam vani izloženi na zraku, te je Peking u pripremi olimpijskih igara ogromnu pozornost posvetio smanjivanju tog smoga, odnosno zagađenosti Pekinga kao grada. U te potrebe negdje su 400-tinjak tvornica u Pekingu i oko Pekinga. Dio ih ugasili, a dio ih raselili dalje u provinciju, ne bi li smanjili količinu smoga u zraku. Također su smanjili za 60.000 broj taksija i javnih autobusa u Pekingu i ljudi koji su živjeli u Pekingu svoje aute su mogli za vrijeme ili neposredno pred održavanje olimpijskih igara i za vrijeme olimpijskih igara voziti na takozvane parne i neparne dane, odnosno registarske tablice, brojeve za kojima je završavala registarska tablica. Oko Pekinga, jer je to ipak jedna komunistička zemlja, bio je cijeli niz kontroverzi. Najveći dio njih je bio politički kontroverzi. U konačnici sve dobro završilo. Više od 80 svjetskih vođa, predsjednika država, premijera, kraljeva, došlo je na otvaranje pekinških olimpijskih igara i to je bio najveći politički skup vezan uz sportsko natjecanje uopće u povijesti sporta. Međutim, aktivisti i borci za ljudska prava stalno su upozoravali i koristili su činjenicu da se u Pekingu i u Kini održavaju olimpijske igre, ne bili upozorili na vrlo lošu situaciju što se tiče ljudskih prava u Kini. I ona je zaista bila loša. Najglasniji kineski aktivisti su bili redom zatvarani pred olimpijske igre ili vezano uz olimpijske igre. Bio najavljen čitav niz prosvjeda Kineza. Svi koji su najavili svoje prosvjede za olimpijske igre bile su ili zatvoreni ili su bili držani u kućnim pritvorima za vrijeme olimpijskih igara, da ne bi bilo nikakvih sigurnosnih ekscesa ili da se Kina ne bi prikazivala u lošem svjetlu. Još jedna velika kontroverza bila uz Peking, a to je da je tijekom izgradnje i pripreme Pekinga za olimpijske igre bilo raseljeno otprilike 1 milijun ljudi, neki kažu i do 1,5 milijuna ljudi, oduzeti su im naprosto njihovi domovi, dati su im neki drugi, a nekim ljudima čak nisu ni dani zamjenski domovi i ostali su beskućnici. Njihovi domovi i prostori su sravnuti sa zemljom, ne bi li se izgradili novi objekti, što sportski objekti, što svi drugi potrebni objekti za održavanje olimpijskih igara. I to je bio veliki politički problem. U 20-ak zemalja svijeta baklja ili nošenje baklje je prekidano. Čak je baklja nekoliko puta bila i ugašena za vrijeme tog štafetnog prenosa, jer su politički aktivisti u brojnim zemljama, Kanadi, Francuskoj, u Parizu je ugašena baklja, napadali ljude ili tu kolonu ili tu svečanu povorku nošenja baklje, želeći na taj način opet skrenuti pozornost na čitav niz problema u Kini, a najveći problem koji se stalno isticao na prvo mjesto je bio Tibet i politička prava Tibeta, tako da su majice Free Tibet bile jedne od vrlo popularnih majica vezane uz olimpijske igre u Pekingu. U Pekingu 2008. podijeljene su 302 zlatne medalje, 302 srebrne, 302 brončane, nikad više u povijesti. Veliki je broj sportskih uspjeha i sportskih priča, ali ono što se naročito ističe su 2 sportaša koji su neprikosnovene sportske priče ili sportske legende tih olimpijskih igara. Prije svega to je Michael Phelps, sjajni američki plivač koji je u Pekingu osvojio 8 zlatnih olimpijskih medalja. Time je srušio rekord iz 72. Velikog američkog plivača Špica i na taj način je ušao u olimpijsku povijest. Druga velika sportska zvijezda pekinških olimpijskih igara bio je sjajni Jamajčanin, njihov sprinter Usain Bolt. Usain Bolt je postigao nevjerojatne uspjehe na tim olimpijskim igrama, osvojio je zlatnu medalju i srušio svjetske rekorde u utrkama na 100 metara, 200 metara i 4 puta 100 metara.